da ona svjetina koja ga je toliko slavila, koja je prostirala plašteve i grančice predanj, sada viče, ubij ga. Draga braćo i sestre, rekoh na početku, o Jeruzaleme, Jeruzaleme, da si spoznao čas svoga pohođenja, a mi danas možemo aktualizirati i reći Isusu Kristu, ali još više sebi, o Hrvatska, Hrvatska, jesi li spoznala čas svoga pohođenja? To je danas. Jer danas Krist želi hodati ulicama naše zemlje, naših gradova i naših sela. Oprosti Bože što te svojim grijesima ranismo. Oprosti na tvrdokornosti našega srca. Oprosti što nismo vjerni. Oprosti što gazimo tvoj božanski zakon o nama ljudima. Oprosti što nismo vjerodostojni i što se toliko puta pokazujemo poput izdajica prema tebi, tvojoj božanskoj ljubavi i tvojim raspetim rukama koje za nas vise na križu. Zar nismo i mi često puta u svome životu poput ovih pobožnih židova i pobožne mase koja kliče Kristu, a potom Krista svojim grijesima razapinjemo? No, braćo i sestre, kolika je velika Božja ljubav, čijoj mi logici ne možemo dokučiti. Krist se svakodnevno ponizuje i daruje nam se po svojoj prisutnosti, kako u riječi, tako i u presvetoj Euharistiji, i svoju žrtvu daje za nas kako bismo mi živjeli. Dok smo zagledani u svoju bijedu, u svoju trulež grijeha, u svoju prolaznost, u svoju slabost i neznatnost, imamo razloga da se radujemo. I zato je ovo i dan radosti, kada uistinu želimo klicati svome Bogu, jer znamo i priznajemo koliko smo jadni, Bože, ali ima jedan koji nas je otkupio, ima jedan koji nas je spasio, ima jedan koji dan danas krvari za nas, dok ga mi svojim ponašanjem bičujemo. I zato želimo reći hvala ti, Isuse. To si ti, to nismo mi, to je tvoja krv, to nije naša krv, to je tvoja božanska ljubav, to nije naša ljudska ljubav. To je tvoje božansko predanje, to nije naše ljudsko predanje. I zato jedan nas je otkupio, jedan nas je spasio i jedan živi za nas. I on nas vodi, draga braćo i sestre, prema cilju našeg hodočasničkog puta, a to je nebesko kraljevstvo. I zato ostajemo radosni spominjujući se one pobožne svjetine, ali mi se želimo truditi da manje Krista razapinjemo svojim grijesima, svojim zlim činima, svojim mislima, svojim riječima i svojim propustima. Draga braće i sestre, sada ćemo poći pjevajući u procesiji okolo crkve, pa ćemo ući onda u crkvu. Prvo će ići križ, evo molim te ovdje stani Bruno, uz križ idu svijeće, ispred križa kadionica i lađica. Ući naprijed, možete krenuti naprijed, Bruno.